Prvi američki putnički let za Kubu desit će se sutra u srijedu, kad će aviokompanija JetBlue poletjeti iz Fort Lauderdale na Floridi za Santa Clara, grad u središtu Kube. Kuba doživljava procvat turizma otkad su Sjedinjene Države u decembru 2014. godine najavile da će normalizirati diplomatske odnose i raditi na rješavanju raznih nerazriješenih pitanja. Oko 300.000 Kubanaca koji žive u Sjedinjenim Državama sada putuju u svoju domovinu svake godine. To je jako dobro za nas jer u Sjedinjenim Državama živi mnogo ljudi čije obitelji žive ovdje na Kubi i oni već mogu dobiti avionske karte po puno manjoj cijeni, pa svoje obitelji mogu češće posjećivati. Američki zakon još uvijek zabranjuje većinu turističkih posjeta Kubi. Međutim, predsjednik Barack Obama odobrio je iznimke za neke druge vrste putovanja, uključujući obiteljske posjete, službena putovanja, posjete novinara i ekskurzije u obrazovne svrhe. Druge američke zrakoplovne kompanije koje planiraju početi s letovima na Kubu su American Airlines, Frontier Airlines, Silver Airways, Southwest Airlines i Sun Country Airlines.